Iz Bijeljine, došao sam ovdje po preporuci prijatelja, preporučio u akademiju. Zadovoljan sam uopšte predavanjima i online nastavom i uopšte na praktičnom dio ovdje što se radi. Neke stvari nisam znao, nikad nisam radio prije toga, sad sam naučio neke stvari ovdje koje su možda bitne za dalje. Radili smo na više vrsta mašina, u suštini kako kreirati sliku, kako pretvoriti je u G-kod, kako je importovati u mašinu, kako naštaniti alat, simulirati alat i kako sliku koju smo planirali da napravimo staviti da se radi na nekom materijalu. Ovo se radi na drvetu, ali se može primijeniti na drugim materijalima. Jednostavno sve što smo naučili ovdje se može primijeniti na drugim mašinama koje smo najvjetnije raditi u životu.